Sinoć je obilježena jedna od najznačajnijih noći u mjesecu Ramazanu, Lejletul Bedr. To je događaj koji u istoriji islama simbolizuje bitku između vjere i nevjere, istine i zablude, brojnosti i prividne vojne nadmoći. Tim povodom u džamijama u našoj zemlji i džamijama širom islamskog svijeta obilježen je ovaj značajni događaj. Prigodan program izveden je i u islamskom centru Hanovi. Hvala i zahvala pripadaju Allahu dželešanu na nimetima i blagodatima, nama znanim i neznanim. Neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu čestitu porodicu, uzorite ashabe, drage šehide, vrijedne vakife i sve muslimane i muslimanke do kijametskog dana. A nakon toga, draga braćo, cijenjene sestre, uvažene majke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo, večeras ovdje smo se okupili da dočekamo 17. dan Ramazana, dan pobjede na Bedru. Pored brojnih učača i prisustva velikog broja vjernika, u programu je učestvovao i najstariji hor u Bosni i Hercegovini, hor Fatih. Označaju bitke na Bedru. Univerzalnim i danas primjenjivim porukama predavanje je održao dr. Hafiz Halil Efendija Mehtić. Bismillahirrahmanirrahim. Mi se nalazimo u džematu Hanovi Međlis Islamske zajednice Visoko, u kojem će se održati prigodan program povodom 17. noći mjeseca Ramazana, odnosno dana Bedra.
To je jedan posebno važan i značajan događaj u povijesti islama i mi večeras bosanski muslimani kao i muslimani širom svijeta obilježavamo ovaj značajan datum nastojeći izvući pouke i poruke iz te jedne historijske bitke, prve bitke koja se desila u povijesti islama. Ona sadrži brojne mudrosti, brojne poruke za muslimane do sudnjega dana. Pored ostalog, u toj bitci muslimani su pokazali jednu čvrstu odlučnost da sačuvaju i spase Allahovu vjeru. Kad god muslimani u svim generacijama do sudnjega dana budu beskompromisni borci na planu očuvanja Allahove vjere, Allah će i na tom putu pomoći. Jer kako je Allah uzvišeni u svojoj knjizi kazao, inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah zaista štiti vjernike. Ili u drugom ajetu kako Allah dželle šanuhu kaže, ve kezalike hakkan alejna nasrul mu'minin. I naša je obaveza da čuvamo i da spasimo vjernike. Prema tome, to je jedna poruka da kroz svoj život uvijek nastojimo da čuvamo Allahovu vjeru u svojim srcima, u svojim porodicama, u svojim džematima i u svim drugim mjestima gdje budemo živjeli. Bitka na Bedru je također bitka koja je razlučila vjeru u jedinog Allaha dželle šanuhu od politeizma ili širka koji je dotada bio prisutan. Od idolatrije i svih neprimjerenih oblika ponašanja tadašnjega svijeta. Bitka na Bedru je bitka u kojoj je Allah dželle šanuhu preko svojih meleka izravno intervenisao. Na taj način je pokazao da će oni koji budu na njegovom putu biti pomognuti od njega i biti pomognuti od njegovih meleka. Bitka na Bedru je također bitka koja je inspiracija za svakog muslimana da bez obzira koliko se osjećao usamljen, da je on pobjednik ukoliko je u savezu sa uzvišenim gospodarom Allahom dželle šanuhu. Jer kako Allah dželle šanuhu opisujući bitku na Bedru govori koliko je mali skupina nadladalo velike skupine, ali s Allahovom dozvolom i s Allahovom pomoći. Prema tome, ne treba nas brinuti to što smo u okruženju u kojem smo manjina. Na ovim prostorima Balkana i Europe, ako smo na pravom putu, mi imamo Allaha uza se i ako budemo slijedili upute Kur'ana koje je on proklamovao i koji su jedan, da kažemo, savršeni program našega života na ovome svijetu koji će rezultirati dobro i na ovome i na budućem svijetu. U okviru obilježavanja ove posebne ramazanske večeri, najbolji učači Kur'ana Mevluda i Ilahija izveli su spjev o Bedru. Zato čujemo